Prava djevojčica i žena sa u kriznim situacijama postaju samo još više ugrožene. Skrenuti pažnju i razvijeti svijest o tome zadatak je svi u nas. Dok ovom pozivu često odgovaraju umjetnici, to je slučaj sa redateljkom Jasmilom Žbanić. U subotu je u Memorialnom centru u Potočarima premijerno prikazan njen film Quo Vadis Aida. Prvoj projekciji prisustvovalo 100 mladih, dok je poslije podne film prikazan prijateljima filma, udruženjima žrtava i zvanicama, izvještavaju prijatelji Srebrenice. Fadila Efendić je u proteklom ratu izgubila sina i supruga. Gledajući film, činilo je se kao da se vrijeme ponavlja. Ja sam njih u kladnju tražila, nisam vjerovala da njih nema. Ali kako nisu, oni su onda shvatili ljudi da ja nisam normalna, da sam ja poludila, kako ću tražiti nekoga ko je ostao u Potočarima. Međutim, ko majka? Majka nikad ne može, teško je suočiti se sa istinom da djeteta nema, da je dijete ubijeno. To su najteži trenuci u životu, dijete izgubiti. Pa bilo na koji način. Film dok sam gledala, vratilo me u prošlost, vratilo me u vremena kad sam i sama bila kao da sam u filmu. Sve sam to preživla. Svi su oni bili duboko potreseni tom umjetničkom interpretacijom stvari kojim su im se događale. Još uvijek ima jako mnogo preživjelih, još uvijek ima jako mnogo ljudi koji se fizički zapravo ili kako ga ne sjećaju ovoga toga što se dogodilo. Jasmila Žbanić naglašava da je film posvećen majkama i ženama Srebrenici. Ja sam posljednje kadra napisala da je ovaj film koji je posvećen ženama i majkama Srebrenice i njihovim najbližim koji su pobijeni, jer su oni za mene vječna inspiracija. Kažem, kroz sve što su prošle, našle su snage da zajednički nastave dalje i da naprave stvari koje su izuzetno važne. Filmova još može biti, još se može snimiti. Obuhvaćeno je dosta toga, ali ima dosta i praznini još što bi se trebalo uraditi. Nakon projekcije filma uslijedio je razgovor o ulozi filmske umjetnosti u kulturi sjećanja.